Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti i Mreža TV. Ulazak u vodećih 20 turističkih destinacija na svijetu po kriteriju konkurentnosti uz ulaganja od 7 milijardi eura cilj je Hrvatske strategije razvoja turizma do 2020. godine. No cilj, upozorava tehnički ministar turizma Anton Kliman, neće se moći ostvariti ukoliko se u turistički sektor konačno ne uvede reda, posebno po pitanju nadležnosti. Najslabija karika u turističkom sektoru je Ministarstvo turizma, koje treba restrukturirati da bi se u budućnosti kvalitetnije upravljalo turističkim procesima i proizvodima, poručio to tehnički ministar turizma Anton Kliman danas iz Kaštela. Prije nekog vremena rekao sam da je najveći problem hrvatskog turizma Ministarstvo turizma. Ne u smislu da smo mi problematični kao takvi, nismo strukturirali ministarstvo kako treba. Dakle, strukturirati ministarstvo znači da sve ono što je po drugim ministarstvima kao nekakav turistički proizvod, a ne razvija se dobro kao što bi trebalo, odnosno ne pruža sav onaj potencijal koji bi mogao pružiti, treba doći u Ministarstvo turizma i tu se treba riješiti legislativa i u tom smislu usmjeriti taj turistički proizvod tamo gdje treba ići, a to je na veću iskorištenost i na veću kvalitetu. Nautički turizam se ne razvija kako treba, potencijali su mu daleko veći. Mislim da će to biti jedna od ključnih trenutaka za budućnost kako formirati i ovaj turistički proizvod. Moram vas upozoriti da isto tako i sa zdravstvenim turizmom, koje je u Ministarstvu zdravlja, znate da se ne razvija. To je potencijal za jedan cjelogodišnji turistički proizvod. Ruralni turizam će pokušati osnažiti takozvanom kro karticom. Dakle, ima jako puno segmenata koji nam još spavaju, a može nam puno toga donijeti dobroga u našoj ekonomiji. Sustav e-vizitor nam pokazuje da se struktura gostiju znatno promijenila. Počinju nam dolaziti sve mlađi i mlađi turisti. No to ministru nije znak za posebne reakcije. Dakle, mi nismo samo destinacije, nismo Ibica u smislu da ćemo raditi samo koncertne događaje i tako dalje. Mi imamo dosta te ponude i vjerujem da će svatko onaj ko razmišlja o turizmu, o turističkom proizvodu, naći nišu gdje se strukturirati. Turistički radnici i javni sektor znaju u kojem smjeru treba ići, uvjerava Kliman. Zato postoji taj privatni sektor koji rješava komunalnu, odnosno turističku infrastrukturu i javni sektor koji na neki način prati tu cijelu priču organizacijom tih velikih festivala, organizacijom ponude za različite niše gosti u Hrvatskoj, između ostalog i za ovu grupu turista koji dolazi kod nas. Svaka investicija u razvoju turizma je dobrodošla, tako i ona slavnoga Brad Pitta, mada tu cijelu priču ministar Kliman uzima s rezervom. Brad Pitt je ulagač kao i svaki drugi ulagač koji hoće novac uložiti u hrvatski turizam. Ako će ga uložiti, to ćemo još vidjeti. Ja mislim da je to dosta napuhana jedna priča koja koristi u svakom slučaju hrvatskom turizmu, jer pokazuje ono što je i sami znamo da smo odlična priča, da smo odlična destinacija, da zaista u Hrvatsku se isplati ulagati i ne vidim njegov novac da nosi nešto više od kolege kojeg ste sada spomenuli. Dakle, to moramo biti svjesni toga. Svako ulaganje kvalitetno u Hrvatsku, da li u turizmu ili u nekom drugoj grani privrede, je dobro došlo. Sinergija javnog i privatnog sektora, pravilno usmjeravanje investicija, ali za sam početak restrukturiranje tek su neki od elemenata koji čine ključ daljnjeg uspjeha hrvatskog turizma, poručio je Kliman. Inače, tehnički ministar je došao u marinu u Kaštelima kako bi brodom Lučke kapetanije otpratio međunarodnu flotu Mira, 105 jedrenjaka s 1000 ljudi koji su napustili luku domaćina u okviru projekta Mirno more. Nakon Splita predstavnici Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture radni sastanak s predstavnicima Agencije za obalni linijski pomorski promet, članovima Otočnog sabora te s predstavnicima brodara održali su u Šibeniku te u Zadru. U priobalnim županijama Splitsko-dalmatinskoj, Šibensko-kninskoj i Zadarskoj održani su sastanci povodom prijedloga odluke o određivanju državnih linija u javnom prijevozu u linijskom obalnom pomorskom prometu. Na sastanku su sudjelovali predstavnici Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture, predstavnici Agencije za obalni linijski pomorski promet, članovi Otočnog sabora te predstavnici brodara.
promjene će biti onako adekvatno i primjedbama. Sve primjedbe ćemo sagledati. Moramo i nakon e-savjetovanja sve ih i obraditi, razgovarati o svemu, ali smo prije svega zato i došli na teren. Da upravo na taj temeljni akt, bez obzira što to nije riječ o usklađivanju brodskih linija, već je riječ o samim odlukama koje će biti temelj za raspisivanje natječaja, odnosno i utvrđivanje minimalnih uvjeta potrebnih za pojedinu vrstu broda, kao i minimalnog broja prijevoza putnika. Sve ostalo će biti predmet i usklađenja brodskih linija. Dakle, prije svega nam je namjera čuti sve zainteresirane, prije svega otočne gradove i općine i njihove primjedbe na brodske linije. Nakon što je sredinom kolovoza vlada uputila poziv na jednotjedno javno savjetovanje putem središnjeg državnog portala o linijama u pomorskom putničkom prometu, te najavila da će se sljedeće godine broj trajektnih, brodskih i brzobrodskih linija sa 56 smanjiti na 49, reagirao je Otočni sabor, tražeći od ministra pomorstva Olega Butkovića produljenje roka za javno savjetovanje. Neće dolaziti do rezova, pratit ćemo sve kao i do sad, kao i svih ovih godina. Pratit će se potrebe stvarne javne usluge koju obavljaju brodari u takvoj gospodarskoj djelatnosti. Predložena odluka predstavlja temeljni akt kojim se utvrđuju vrste državnih linija s odgovarajućom vrstom i minimalnim kapacitetom broda, relacijom i minimalnim učestalosti povratnih putovanja tjedno. Naša županija ima veliki broj naseljenih otoka i imamo 108 županijskih i lokalnih luka koje su u nadleštvu naše županijske lučke uprave. I kao što znate, bili ste svjedoci, u suradnji sa resornim ministarstvom prometa i pomorstva dogodila su se značajna ulaganja u tu pomorsku infrastrukturu kako bi se stvorili preduvjeti za kvalitetnu pomorsku povezanost naših otoka sa kopnom. Na temelju donesene odluke utvrđuju se sezonski i vansezonski redovi plovidbe tijekom svake kalendarske godine uz odgovarajuće konzultacije po pojedinom plovnom području sukladno Zakonu o prijevozu u linijskom i povremenom obalnom pomorskom prometu. Moram vam reći da žalosno što mislimo da nismo konkurentni. Mi smo konkurentni, kvalitetni i bolji od njih, tako da ja vam baš ne očekujem ništa posebno. Ako eventualno neki brodar dođe sa jednim, dva broda, to je zaista smiješno. Inače, Jadrolinija, svi naši brodari bili u brzobrodskim linijama, Rapska plovidba koja također ima 4 trajekta, neupitno da će nastaviti održavati. Moje osobno mišljenje kao kapetana, mislim da vas se ne vara. Radi se tek o okvirnim sastancima na kojima se trebaju utvrditi svi relevantni ciljevi kako bi se uspostavile najbolje obalne pomorske linije. Sljedeći tjedan predstavnici Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture održat će sastanke u Rijeci i Dubrovniku. Iako polako i kalendarski ulazimo u jesen, turisti i dalje uživaju u svim zadarskim ljepotama. Posezona je u svom punom jeku, pa turistički djelatnici zadovoljno trljaju ruke. Pred nama je razdoblje stabilnog i lijepog vremena, pa svi oni koji uživaju u babljem ljetu doći će na svoje. Statistički podaci rekli su svoje. Iza nas je najuspješnija turistička sezona. I u gradu Zadru oboreni su turistički rekordi na zadovoljstvo svih turističkih djelatnika. Moramo biti zaista zadovoljni ovom sezonom u svim segmentima turističkog poslovanja. Mislimo da je Zadar ostvario vrhunske rezultate, kako po broju dolazaka i noćenja, pa tako i u, na primjer, cruising biznisu koji je ove godine iznimno pojačan, zračnom prometu i svim ostalim. Dakle, što se tiče brojki, možemo kazati, na primjer, da je u samo tri mjeseca sezone Zadar ostvario preko 1.100.000 noćenja, odnosno sada će već biti nekih 1.500.000 noćenja turističkih, odnosno 1.000.000 to noćenje smo ostvarili gotovo 7 dana prije nego protekle godine. Trend rasta u broju noćenja i dolazaka nastavljen je i u posezoni, pa nas tako očekuje turistički uspješan i rujan i listopad. Po svim najavama od strane hoteljera i od strane čak i privatnih iznajmljivača, ova posezona je dosta uspješna i produžit će se sve do negdje sredine 10. mjeseca kada ćemo osjećati taj turistički nekakav gibanja i promet u gradu Zadru. Pozitivnom trendu rasta broja putnika iznimno su zadovoljni i u zračnoj luci Zadar. Drago mi je da mogu to reći, da je ova sezona u zračnoj luci Zadar dosad najbolja i vjerojatno će završiti sa najboljim rezultatima od kad postoji zračna luka Zadar, sa nekih 500.000, to je pola miliona putnika koje očekujemo negdje u drugoj polovici 10. mjeseca da ćemo doseći. Svih ovih mjeseci od svibnja
Imamo povećanje po mjesecima po broju putnika, s tim da smo sedmi mjesec imali najveće povećanje u postocima 15%, a osmi mjesec smo imali najveći zabilježen broj putnika tijekom jednog mjeseca, skoro 102 tisuće putnika. I do sad je taj broj negdje oko 427 tisuća koje je prošlo. Očekujemo još i deseti mjesec da će biti čak bolji nego deveti, a zadnja sezona završava 10. studenog kad odlaze zadnji zrakoplovi. Iako sezona letenja traje sve do sredine studenoga, pripreme za sljedeću sezonu već su krenule. Što se tiče sljedeće sezone, mogu reći da će vjerojatno biti više novih destinacija, jer mi tek počinjemo pregovore ili nastavljamo pregovore sa nekoliko aviokompanija, tako da se možemo pozvati na dosadašnje dogovore, odnosno najave. Zasad je u najavi Glasgow, ali sam sigurna da će biti još nekoliko destinacija novih. Ovogodišnji turistički trendovi kretanja išli su u korist hrvatskog turizma. No, da li ćemo konkurentnost uspjeti održati do sljedeće sezone, ovisi prvenstveno o nama i našoj turističkoj strategiji. Hoće li ikada osvanuti dan u kojem će se automobilom od Splita do Omiša stizati za 10 minuta, a ne za 2 sata? Koliko se u prosjeku postojećom dionicom državne ceste vozi za ljetni gužvi? Pitaju se to Omišani, ali svi oni koji preko Omiša moraju stići do mjesta na Makarskoj rivijeri pa dalje prema Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Brza cesta do Omiša, pribojavaju se, ostaće nedosanjani san. Dinamika izgradnje koju predlažu investitori ni izdaleka ne zadovoljava ni omiške gradske vijećnike. Nakon dvosatne prezentacije predstavnika Hrvatskih cesta o nastavku projekta brze ceste od Omiša put Splita i žustre rasprave, u zraku je ostalo visjeti niz neodgovorenih pitanja, a osjetno je bilo i nezadovoljstvo među vladajućim, ali i oporbenim vijećnicima. Predstavnici Hrvatskih cesta nisu dali, koliko sam ja bar bio prisutan, a bio sam od samoga početka ove točke, nisu dali niti jedan direktan odgovor na niti jedno postavljeno pitanje. Ono kao što i dalje govorim, mislim da građani ovoga područja, ne samo grada Omiša, nego kompletno ovoga područja, neće doživjeti baš tako brzo izgradnju ove obilaznice koja je nužna za ovo područje. Tek djelomično bili su zadovoljni vijećnici HDZ-a i to zbog najave da se kreće s nastavkom projekta. Nisam zadovoljan zato što su isto izrijekom rekli da nemaju sredstava i da nije u planu sad projektiranje i izgradnja za obilaznice Gata Zvečanje, to je nekih 7,5-8 km. To je za nas jedna katastrofalna vijest jer smo očekivali da će to biti i to je nama zapravo spoj sa autocestom. Nastavak projekta brze ceste od Omiša prema Splita trebao bi započeti u 2017. godini, gradnjom pristupne ceste koja vodi do budućeg tunela Komornjak i gradnjom mosta preko kanjona Cetine. Ta faza vrijedna je oko 250 milijuna kuna. Do kraja godine napravit će se tender za javnu nabavu. Znači, kada se pokrene javna nabava, kada se napravi cijeli taj proces, ne možemo mi reći da li će taj proces javne nabave, vi znate, znači, da postoje žalbe. Ne, nije godina dana, ne morate odmah ići tako, ali znači postoji mogućnost žalbe. Znači, mi smo rekli do kraja godine bit će napravljen tender. Početkom godine, znači, pokreće se postupak javne nabave. Nakon toga radovi mogu započeti. U 2018. godini trebala bi se nastaviti gradnja ceste prema Splitu, i to ako projekt koji se procjenjuje na 2 milijarde kuna uspije povući sredstva iz europskih fondova u visini do 85% svoje ukupne vrijednosti. Za ovo što smo rekli treba nam sigurno 2 godine da bi to izveli u optimističkim uvjetima. Ako se to aplicira 2017. godine, rekli smo da 2018. godine započima, mogla bi započeti sa dužnom ogradom i dužnom mogućnošću određenih prolongiranja koja ne ovise o nama. Počima izgradnja prometnice iz nove multimodalne platforme Mravince TTS Omiš sa prvom fazom koja se zove rasplet Omiš. Omiš Dugi Rat. Cesta kojom bi se trebala rasteretiti prometna gužva u Omišu započela se graditi prije gotovo jednog desetljeća, no ubrzo je projekt stavljen na čekanje. U Hrvatskim cestama tvrde kako je ova prometnica uvrštena u strategiju prometnog razvoja Hrvatske, te kako čekanja više neće biti. No takve tvrdnje nakon godina i godina čekanja Omišanima ostavljaju prostor za sumnju. Šta će biti od svega ovoga, ja sam čak bio i grub u svim dosadašnjim izjavama i govorio sam da neće biti ovo gotovo za 40 godina, ako bude i tada. Po odgovorima predstavnika iz Hrvatskih cesta to ste mogli do sada i zaključiti.
No potpunu pomutnju među nevjernim Omišanima izazvala je teza profesora s Fakulteta prometnih znanosti Ivana Dadića, prema kojoj bi se privremeno trebalo odustati od gradnje takozvane gornje zaobilaznice i raditi na onoj donjoj, odnosno s južne strane, jer gornja zaobilaznica ne rješava prometni problem Omiša. Pa ne rješava radi toga što je tranzitni promet mali kroz Omiš. Tranzitni promet iznosi negdje oko 25%. Znači, da napravimo sve ovo što su Hrvatske ceste planirale, da napravimo obilaznicu od Solina, preko Solina, od Trogira do Omiša i da napravimo sve ovo što je planirano, opet bi problemi Omiša ostali dalje neriješeni. Vrijednost ovog projekta procjenjuje se veća je od gradnje budućeg Pelješkog mosta. No kada će i hoće li u potpunosti biti realiziran u ovom trenutku, nitko sa sigurnošću ne može kazati. Prije 350 godina spasila je Split od osvajača s istoka, a danas je prepuštena divljem raslinju i čak predstavlja opasnost po građane Splita. Tvrđavi Gripe hitno je potrebna obnova. Tvrđava Gripe od iznimne povijesne važnosti za grad Split, ali i njegovu bližu okolinu. Izgradili su je Splićani uz pomoć Mletačke republike kako bi se obranili od osmanijske vojske i uspjeli su u tome, a početkom Domovinskog rata njena je uloga također bila nezanemariva. Danas je grad staru tvrđavu zaboravio. Problem je u tome da grad nije odredio pravnu osobu koja bi trebala održavati tvrđavu Gripe. Kao jedan spomenik kulture, povijek koji je imao veliku povijesnu ulogu, bez nje ne bi bilo ni Splita danas, nalazi se u centru grada i zaista trebaju dati nekome u ruke ko će održavati ovu tvrđavu da bude estetski privlačna. Doktor Kalilić pokazuje na mjesto u tvrđavi gdje spavaju beskućnici i gdje se navodno prakticira najstariji zanat na svijetu. Okolina je zarasla u travu i suho raslinje koje predstavlja i idealno gorivo za požar 5 minuta hoda od centra grada, a usput smo naišli čak i na pelene. Doktor Kalilić zato nudi rješenje. Ja predlažem, ja sam podijelio i kao po principu turske kule tvrđavu Gripe na 25 fiktivnih parcela. I sada evo preko medija pa i preko vas pozivam volontere da mi se jave na moj e-mail ili moj broj mobitela. Danas se prikupi bar 40-50 i uz pomoć gradskih službi, parkova i nasada, pa i vatrogasaca i gorske službe spašavanja i svih ostalih, da zajedno jednu subotu krenemo u jednu akciju. Svi koji žele pomoći ovoj volonterskoj akciji mogu se javiti na mail www.josko.kalilić@gmail.com. Ovaj turist trudio se biti pristojan, ali sigurni smo kako u Japanu ovakav odnos prema povijesnoj materijalnoj baštini nije vidio. Pogled s ovog mjesta je prekrasan, samo ovdje sve obraslo travom i neuredno. Prolazeći sam primijetio kako bi se od tu mogle uslikati divne fotografije, ali nemam nikakvih znakova kojim putem bi se tu moglo doći. Bilo bi dobro da stavite nekakve znakove za turiste jer pogled je zaista prekrasan. Tvrđava Gripe nalazi se na uzvisini Gripe koja se izdiže 50 metara iznad površine mora. Kao što možete vidjeti iza mene, centar Splita je na 250 do 300 metara zračne udaljenosti od ovog ovdje mjesta, tako da su Turci prije nekih 350 godina osvojili ovo mjesto, Splitu ne bi bilo spasa. A kako se grad pod Marjanom danas odužuje ovom mjestu na kojem se nalazimo, najbolje možete vidjeti po travi koja je oko mene. Da su Turci osvojili ovu tvrđavu, oni bi razorili Split i osvojili ga. A ovako su Splićani čuvali ovu tvrđavu i upravo s nje je bila glavna obrana Splita, jer su svojim topovima tukli Turke i onda su Turci morali povući i tako su oni obranili Split. Čak tri puta. Kaže nam doktor Kalilić te ponavlja kako samo zajedničkom voljom i željom te dobrom koordinacijom možemo pomoći zapuštenoj tvrđavi Gripe kojoj Split duguje svoj opstanak. Evo nas i u sportskim minutama. 400 boraca iz 40 zemalja okupit će se u Splitu od 22. do 29. listopada na Europskom prvenstvu u tajlandskom boksu. No organizatori se žale kako događaj koji bi trebao popuniti hotele i produljiti turističku sezonu u Splitu nisu prepoznale nadležne institucije, pa izostala i njihova financijska potpora.
Muay Thai nije samo sport, već tradicija i kultura istoka, koja će se prezentirati krajem listopada u Splitu na Europskom prvenstvu u tajlandskom boksu. Za sada je prijavljeno oko 250 boraca iz 40 zemalja, no organizatori očekuju u konačnici njih oko 400. Organizator je bivši hrvatski kickboksač i prvi pobjednik turnira K1 Grand Prix u Japanu 1993. godine Branko Cikatić. I to smo zvali smo ponovo Litvanci, zvali smo Njemci. Doće sigurno 100 Turaka se najavilo, doće Mađara i više od njih. Doće zemalja iz okruženja dosta, tako da 45 zemalja je prijavljeno u federaciji, do sada se 40 njih prijavljeno. Tako da vjerujem da će biti dosta dobro organizirano prvenstvo, će biti sigurno interesantno, borbe će biti sigurno dobre. U tajlandski boks je relativno mlad sport u Europi, star i tradicionalan u istoku na Aziji, gdje je od 1826. godine prvi turnir organiziran. Cikatić je iskazao nezadovoljstvo potporom koju je očekivao županije Splitsko-dalmatinske, dometnuvši kako je nekoć trenirao aktualnog županijskog pročelnika Upravnog odjela za društvene djelatnosti Tomislava Đonlića. Je, očekivao sam veću potporu i od županije. Split je dao koliko je mogao dati. Mislim da su isto se mogli dati malo više financijskih sredstava, jedni i drugi, ali eto imat ću sastanak sa premijerom Plenkovićem i sa gospodinom Petrovim, tako da ću zatražiti da se pomogne određeni dio koji još treba da se završi, da bude sve savršeno prvenstvo i da bude Hrvatska ponosna na ovo prvenstvo. A Hrvatska je već ponosna na Splićanku Helenu Jurišić, dvostruku viceprvakinju svijeta i aktualnu europsku prvakinju koja je u ringu već 6 godina. Ja se bavim ovim sportom 6 godina, no kickboksingom se bavim 15 godina već. To mi je obiteljski sport, otac, brat, pa evo sada ja, brat mi je trener, tako imamo svoj klub i eto, od tu je došla ta ljubav prema tom sportu. Helena Jurišić očekuje zlatnu medalju iako je konkurencija jaka. Do tada ipak valja sanirati ozljedu noge. Pa nadam se da ću uspjeti sanirati jer sam imala sad taj težak meč u Bellatoru, tako da vidit ćemo se. Predsjednik Svjetske federacije je član Kraljevske obitelji Tajlanda, tako da imamo dosta utjecajne ljude. Doće gradonačelnik Odese, doće jedan poljski političar, još se nije predstavljeno koji je, što je, ali imat će sigurno VIP osiguranje. Ja sam u kontaktu sa Ministarstvom unutarnjih poslova koji će brinuti o njihovoj sigurnosti i njihovom tu za vrijeme njihovog boravka i da ćemo napraviti određeni broj sastanaka kako poslovnih, nadam se i sportskih i političkih itd. Borci s raznih strana Europe stižu u Split i to uz obitelji i prijatelje, pa će to za splitske hotelijere u postsezoni značiti sveukupno 1000 gostiju od 22. do 29. listopada, a svima koji dođu u Spaladium Arenu spektakl. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.